slavimo Murtićevih 100 godina, odnosno mog djeda 100 godišnicu rođenja. I između ostalog, osim samog slikarstva, vezano uz glazbu smo priredili 100 minijatura za njegovih 100 godina. Tih 100 minijatura izvodi ansambl Živa Voda s gostima. Izveli smo već skladbe sa Darkom Rundekom i izvodimo isto tako kolaboraciju sa Damirom Urbanom. Kad se ovog proljeća slavila 100-godišnjica rođenja jednog od naših najpoznatijih i najcijenjenijih slikara Ede Murtića, kako se i priliči, organizirana je velika retrospektiva u Domu hrvatskih likovnih umjetnika, ali i još jedna, gotovo pa prateća izložba u Laubi, gdje su od 1. do 10. lipnja bili izloženi samo radovi iz posljednjeg razdoblja njegova stvaralaštva. Izložba je nazvana Nova abstrakcija. Murtić je volio velika platna, jake, jarke boje i odlučne geste, no ta njegova gotovo agresivna demonstracija i moći i strasti raspoređena je u Laubi arhitektonski domišljato. Ta sabijena slikarska energija predivno se rasporedila cijelim prostorom, kako u visinu, tako i u širinu, da se cijeli prostor prožeo sasvim posebnim ozračjem, prodisao novim ritmom. Naslovi slika iz ovog ciklusa kao odlazak, dolazak, put između, bogato raskršće, nešto u sredini, ne otvaraju put prema interpretaciji, niti traženju značenja. Murtićeva nova abstrakcija ostaje i dalje čista abstrakcija, ali ti nazivi upozoravaju na nešto drugo, na poetsku asocijativnost i silnu želju za komunikacijom na najširim duhovnim, zašto ne i virtualnim poljima ili prostorima u kojima autor traži svoju publiku. Baš zato se u cijeli ovaj projekt sjajno uklopila ideja mladog zagrebačkog glazbenika Maka Murtića, koji je u Laubi na djedovoj izložbi na otvaranju i zatvaranju organizirao i izveo dva zanimljiva koncerta. Sa svojim ansamblom Živa Voda, u kojem redovito okuplja vrhunske glazbenike mlade hrvatske impro scene, ali i atraktivnim gostima, Darkom Rundekom i Damirom Urbanom, izveo je dva programa koji su se temeljili na izboru kratkih skladbi objedinjenih pod nazivom MURTIC100, a koje je Mak pisao namjenski baš za ovu priliku. Koliko je utjecala izložba na izvođenje muzike, na samu improvizaciju? Glazbenici kažu ne puno, no likovnu je publiku iznenadila sasvim slobodna, nesputana improvizirana glazba, nastala na licu mjesta, a Makova stalna glazbena publika, navikla na obskurne podrume ili mračne klubove, našla se u prostoru u kojem su im oko glava lebdjele čudesne slike, koje kao da su, baš kao i oni, slušale što se to oko njih događa. Cijela ideja Laube i koncepta MURTIC100 unutar Laube je bio taj da pokušamo slikarstvo Ede na neki način približiti mlađoj generaciji koja nije možda više niti svjesna šta je on radio, kako je radio i tako dalje. Ideja je bila da to bude jedan prostor koji je na ovaj način multifunkcionalan, da približimo slikarstvo, povežemo sa muzikom Maka i njegovih suradnika i prijatelja. Prvenstveno zato što je tata vrlo dosta se uživao u glazbi dok je slikao. Njemu je glazba bila skoro uvijek kao pozadina i kao inspiracija u slikarstvu između klasike i džeza. Ja sam radio postavu na taj način da slike na neki način postaju dio prostora, a ne izlušci u prostoru, da se otvaraju novi pogledi, nove perspektive. I na taj način smo i muzičari smjestili usred prostora, da ljudi komuniciraju oko njih, između slika i da je sve to postane jedan zajednički prostor. Živa Voda je u principu ansambl koji se bavi nekakvom reinvencijom naše glazbe koju već znamo ili novim skladbama koje nisu izvođene na onaj način na koji ja pišem za druge orkestre, koji su možda specifični u smislu orkestracije. Nego u ovom smislu zovemo ljude koji žele se naći i napraviti jedno glazbeno druženje. Znači, a u kontekstu konkretno ovog projekta, ja sam htio dobiti nekakvu refleksiju na ono kako se ja sjećam da je moj djed imao druženje u svom ateljeju.
u ateljeu Ede Murtića je bilo uvijek bio kontekst glazbe. Jedna od prvih stvari je da je to u principu bivši atelje Vlaha Bukovca, koji je, osim što je bio slikar, je bio i orguljaš i gitarista. Znači, uvijek je cijeli taj prostor je uvijek bio okružen nekom idejom glazbe. Prvo po slikama, instrumenta i tako dalje. A drugo što je, moj djed je bio prijatelj sa raznim glazbenicima. Između ostalog i Boška Petrovica, kojeg je radio ovaj album Misteri bluza, za kojeg je radio vizualni dizajn, ali oni su dugogodišnji prijatelji i u principu ljudi su se takvi tamo pojavljivali. A s druge strane, naravno, slušala se glazba. Ja se ne sjećam da je možda u nekim periodima bilo i nekakvih jam sessiona, ja ne znam. Ali kad sam ja bio u nekim formativnim godinama, aktivno sam slušala i suvremena glazba, suvremeni jazz, uvijek Bach. Znači, Bach je uvijek vraćanje na, što i nama, dajmo reći, jazzistima, uvijek nekako zanimljiv kontekst nekakve funkcionalne harmonije i kubanska glazba. Da, Boško je bio čest, on je bio dosta prijatelj. Znači, on je dolazio ne samo u atelje, nego, evo, meni je znao banuti jutro u 5 sati posle Lapidarije, posle njegove koncerta u Lapidariju, u sobu i onda smo znali slušati kolekciju koju je tata imao, veliku kolekciju jazz ploča. I to smo znali do jutra onda, to je u mojim studentskim danima bilo. Evo, ja recimo sam više kroz otkrivanje ploča od tate zavolio jazz nego da je on meni nametnuo na neki način slušanje jazza. To je bilo čisti slučaj, jednostavno imao kolekciju jednu ploča koju sam ja polagano počeo otkrivati tako dalje. On sam to na neki način isto prebacio na Maka, isto su te ploče još uvijek žive u stvari. I to su bile ono Miles Davis, Dizzy Gillespie, to su bile ona fina, odlična kolekcija ploča. Čovjek koji radi ekspresivnu abstrakciju, on sam abstraktni ekspresionizam i nakon svojeg radnog dana, kao jedan radnik u kulturi takozvani, on ima druženja sa ljudima u kojima preispituje ono što radi i dobiva ideje za drugi dan. I to je bila vrlo česta situacija koju se ja sjećam i želio sam da u principu mi sa glazbenicima napravimo jednu set kompozicija koje jesu određene, ali su također slobodne. Improvizirano slobodni, naravno tu sam zvao glazbenike koji su vrsni improvizatori u svakom svojim poljima. Neki su jazz glazbenici, neki dolaze iz klasične glazbe, neki dolaze iz elektronike ili soundscapanja. Improvizirana glazba je sloboda. To izlazi iz formata. To ne znači da se može raditi bilo što, daleko od toga. I improvizirana glazba zahtijeva neko umijeće i zanat i praksu, isto koliko primijenjena glazba, to jest notirana glazba. To je kao druga strana notirane glazbe. U improviziranoj glazbi je jako bitan trenutak. Proživljavanje trenutka kroz kolektiv ljudi i neophodno je pažljivo slušanje. Ako neko ne sluša i pojedinačno i cjelokupnu sliku, onda ne može improvizirati jer to ide van tog kadra koji je jako širok, ali ipak postoji. Ja sam bazično počeo od likovne umjetnosti prije nego što se počeo baviti muzikom. Nešto sam pokušavao slikati, nije to baš bilo uspješno, ali u svakom slučaju je bilo apstraktno, a ne figurativno ni konkretno. I to mi je jako blisko u stvari muzici. Kad se bavim muzikom općenito, onda vidim stvari isto toliko koliko ih i čujem.
U ovom bendu koji svira ovu novu apstrakciju Žive vode, to je Živa voda svira Murtića, ali ne Maka, nego Edu. Ja se bavim u stvari apstraktnim zvukovima koje proizvodim kroz pedale ili efektiranjem nekih drugih instrumenata koje drugi članovi benda sviraju, od kojih radim nešto sasvim 30. od zvuka bazičnog instrumenta uz pomoć kompjutera, pedala i efekata, koja proizvodi jedan drugi nivo zvuka u stvari na nešto što je svirački instrument. Ono što nosiš uvijek sa sobom je tvoj zanat i o njemu nikada ne razmišljaš, nikada ga ne intelektualiziraš dok ga ispoljavaš, jer usudio bih se reći nemoguće. Jer mislim da niko nema tako brz tok svijesti. A onda svu pažnju usmjeravaš na reakcije uživo, na praćenje signala koje ti daje muzički direktor i na slušanje onoga što rade kolege, tako da se probaš uklopiti u boju sekcije s kojom misliš da bi trebao svirati. Pa improvizirana glazba me najviše vuče zato što mislim da me najviše izaziva. Odnosno, najviše mi može pokazati da jesam li ponekad priseban i suvisao ili ne. Jer ništa ne prepušta slučaju. Isto kao što je recimo T.S. Eliot postulirao da ne postoji slobodni stih. Tako nikad, ja bih isto rekao da nikad ne postoji potpuno slobodna improvizirana glazba. Uvijek postoje okviri, samo je pitanje kako su oni zadani. I to je ono što me, to je ono što me izaziva, zato što, odnosno što mi je inspirativno, jer tu strukturu mi osmišljavamo na licu mjesta najčešće. I to je ljepota skupnog muziciranja. U radu s Makom je meni jedna od najdražih stvari koliki je njegov kreativni drive i koliko on ne posustaje i koliko je u tome što radi cijelo vrijeme. I koliko cijelo vrijeme on radeći uči i na očigled ide dalje u svom radu. I to mene osobno inspirira da i ja u svom radu idem dalje. Kao kolega, kao prijatelj, kao svirač u njegovom bendu. Ne znamo na koji način ćemo to još izvoditi. Znači, to smo i sa Rundekom smo prolazili tekstove. Nisu svi tekstovi ni izvedeni. Zapravo, baš smo pričali o tome da bi bilo lijepo izdati cijelu knjigu tih tekstova. Što je Rundek napisao, jer su fenomenalni su tekstovi. I stvarno, doslovce meni je zvučalo kao da moj djed prolazi kroz... Jer jako je sličan način pogleda na svijet, koji s jedne strane je vrlo intelektualan, s druge strane je tu među svima nama. Nije ni u jednom trenutku pretenciozan. A vidjet ćemo što će Damir napraviti. Ono što znam iz priče je... Pričali smo jako puno umjetnosti u svakom slučaju. Ja recimo jako cijenim improviziranu muziku i još od kraja 80-ih sam manje ili više redovit član grupe Cul de Sac, gdje sviram bas gitaru, ali na razne načine koji nisu tipični za sviranje bas gitare. Sjećam se kad je stvarno veliki kompozitor s kojim sam surađivao na Brijunima, Nigel Osborne,
koji stvarno može napisati simfoniju u tri večeri ako treba za neku predstavu i koji je to surađivao sa masom velikih i rock muzičara i profesora na akademiji u Edinburgu. Pa je svirao Kuldesak jedan put kad je slučajno bio u Zagrebu u ITD-u, ja sam ga zvao na koncert. Dođem posle koncerta, kažem, nađer, kako ti to zvuči? A on kaže nešto, to je za mene jedina muzika. Tada zapravo, kad hoću ozbiljno promisliti, to je jedina muzika. To je ona muzika koja se sad tu događa. Na stjecajem okolnosti su do mene došli bitnički pjesnici američki s kraja 50-ih godina, početno 60-ih godina. I nekako sam vidio vezu između toga kako Edo Murtić slika i kako oni prelamaju stvarnost kroz svoju poeziju. I čak sam se bacio u prevođenje McClurija, gledao neke prijevode Voja Šindolića koji je stvarno sjajno preveo sve te pjesnike i bio s njima čak i prijatelj. A onda sam otišao prije sastanka sa Makom da malo izdefiniramo što ćemo raditi u džamiju na izložbu. I rekao, evo, krenuo sam neke riječi, uzeo sam tekicu i valjda u pola sata, gledajući slike, ispisao taj jedan mali ciklus od 13 kratkih pjesama koje su bile inspirirane tim slikama i čini mi se da je to bilo jedan od tih rijetkih blagoslovljenih trenutaka koji mi se već dugo nije desio. Tako da ja obično dugo te svoje pjesme pišem. A ponekad se desi da tamo tako izađu, da njih 13 tako izađu, to mi je bilo blagoslov. Tako da sam jako sretan što je to bar bio povod da napišem tako nešto, bar je meni lijepo. Ima recimo jedna, sad gledam, na tim slikama često vidimo crnu i bijelu, a uz ove razne druge, u okolo, a nekako crna je bijela, to nose pa je ta pjesma glasi, bijelina je pitanje, crnina je stvarnost, a oko njih raznobojna nemarnost, neukost, blažena neukost i u njoj kost. Slike zapravo stvaraju, mislim, bar meni osobno, su mi stvorile jednu ludu atmosferu. Mislim, one jesu takve da mene osobno na neki način vuku, kao da uronim u njih na neki način zapravo i stvaraju tu neku, imaju baš neku nevjerojatnu privlačnost i boja i kompozicije i svega. I stvaraju baš jednu strašno intenzivnu atmosferu. Nisam još nikad zapravo ovako nešto osjetila na živoj svirci. Gdje nismo znači samo mi, nego još i taj moment gdje nas je on postavio u krug. Znači ta automatska neka malo ritualna postava gdje mi svi stojimo u krugu, gledamo se međusobno, publika je oko nas, te slike su oko nas, između nas. To je nešto što stvara tu neku tenziju koja je ispod svega zapravo i stvara tu neku napetost i zapravo kreativnost potiče isto. Za improvizaciju kojom onda mi komuniciramo međusobno. Mislim da zapravo ono što mi ovdje radimo je jedno vrlo otvoreno dijeljenje tog osobnog prostora jedni s drugima i da tu ne postoji ta nekakva zadrška, recimo, ili to nekakvo skrivanje ili čak uskraćivanje jedni drugima nešto, nego su svi stvarno uvijek užasno otvoreni tijekom ove improvizacije i daju sve i užasno puno slušaju. Mislim da je glazba uvijek u funkciji, u nekakvoj funkciji. Ako nije u funkciji nekog obreda, onda je svako u funkciji okupljanja.
To je ono što je super rekao David Byrne u svojoj knjizi Sve o glazbi, ostalo mi u sjećanju, kako su koncerti, unatoč silnim dosezima tehnologije i činjenici da ti danas možeš u svojoj fotelji slušati bilo šta na svijetu, da ipak su koncerti ostali jako, jako bitni, upravo kako on to objašnjava i mislim da je tu jako u pravu radi tog obreda, a možda je malo pretenciozna riječ za danas, ali u svakom slučaju onda čina okupljanja ljudi, jer zapravo mislim da ništa ne može zamijeniti live slušanje. Ja osobno kad sviram, teško primjećujem išta oko sebe. Tijekom samog koncerta nisam iskreno obraćao pažnju na slike, jer sam jednostavno bio preokupiran bivanjem sada i ovdje i slušanjem i gledanjem zapravo Maka. To je bilo jako bitno. A to je ono što u tom u improviziranoj glazbi koja uključuje nekog dirigenta, koji se u ovom slučaju koristio dobrim dijelom soundpainting jezikom, strahovito je bitna i važna koncentracija i zapravo konstantna spremnost da ti posegneš za određenim instrumentom, za određenim predmetom kojeg želiš sad ozvučiti, kojeg želiš svirat. I to je nešto što se jako vježba, što smo vježbali, jer većina ljudi tu, dobar dio ljudi je zapravo dio CRI orkestra, Croatian Improvisers Orkestra, gdje smo prolazili u Puli puno radionica i koncerata i gdje mi je super bilo kroz godine, to egzistira nekakve 2-3 godine, kroz to vrijeme vidjeti napredak ponajviše u koncentraciji i brzini muzičara da odgovore na zahtjeve, odnosno znakove dirigenta. Dali su mi slobodu da radim što hoću. Prva ideja je bila da, s obzirom da je ovo apstraktno slikarstvo, ja sam zapravo napravio nekakve šablone papirnate, znači gdje sam nasumično sa skalpelom rezao rupe. I moja ideja je bila da zapravo se bavim dijelima njegovih suvremenika na način da ih zapravo stavljam šablone isto tako instinktivno, bez ikakvog plana i programa i da ih stavljam na te tekstove i vidim ono teksta koliko mi dozvoljavaju otvori na toj šabloni koji sam ja taj čas izabrao slučajno. Čitam te dijelove. Međutim, čini mi se da će mi to, u jednom momentu mi se činilo da mi to odlači pažnju previše od onoga što glas može dati kao instrument i da sam previše koncentriran na te papire i na to šta ja tu u tim rupama vidim. I čini mi se da je ideja pojela izvedbu, ali sam na kraju se vratio sebi i napisao jedan tekst. Zapravo radio sam ono u čemu mislim da sam doma i u čemu sam zapravo najbolji. U čemu se najbolje snalazim, možda nisam najbolji. Napisao sam jedan tekst, jedno snoviđenje, zapravo relativno apstraktni tekst, koliko ja mogu biti apstraktan. Nisam ja Edo Murtić, ali hoću reći ovoga, tekst je o nekakvom skupu spavača koji sanjaju zapravo jednog suvremenika, ajmo tako reći, Ede Murtića, jednog čovjeka koji je bio intelektualac, koji je bio vojnik, vojskovođa, general i koji vjerujem da je, bez obzira što nama taj dio povijesti nije poznat, u mojoj glavi, u mojoj fikciji, mi se činilo da je on sigurno morao biti upetljan u život Ede Murtića i u njegovu karijeru i njegovo školovanje tada vani. I ja sam zapravo napisao tekst o Koći Popoviću kao čovjeku koji je u mojoj glavi vjerojatno djelovao na Edu Murtića, a možda se nikad nisu ni sreli, ali ja ne mogu sad o tome voditi briku. Kod mene su se sreli. A šta se inače desilo, ne znam. Kad je Koća sjahao sa svog konja, konj se opustio, smirio, Koća se isto smirio i pjesma završava ovako. Mekano, po sloju otpalog lišća, Koća zaobiđe koprivu i prođe pored trule ograde.
Na obrasloj kapelici šarendlaka mačka ispruženih šapa zuri. Šum manje rijeke iz pravca sjevera i lavež pas skuplja šumom od lutale krmače. Koča popravi čarapu, dohvati čizmeni nožić i zakorači kroz kapiju. Ja sam važan možda u toliko da slušam ansambl kao publika. Ili bi tako volio da je. Da znam otprilike u kojem momentu se neke stvari mogu promijeniti. Također ja slušam što glazbenici žele. Ako imamo 25 stavaka, da neko zove 25 stavak, ako osjetim da to ima smisla ili da neko sa jako puno gušta počne svirati taj određeni stavak, da ja pozovem sve ostale, da koordiniram sve ostale u taj moment. S druge strane, ja želim pustiti da se stvari dogode, da se otvore stvari. Pa je tu cijelo vrijeme taj neki kontekst mene, možda kod nekakvog dijela publike i slušatelja. Doduše, svirao sam ja i nešto u nekom setu tih skladbi, ali bi više volio da se ponašam kao dio publike koji možda želi promjenu ili barem da jedna od tih osoba možda želi promjenu, pa i ja nekako koordiniram. Publika za improviziranu glazbu je puno manja i ne zna nužno. Naviknuta je na klasične koncerte, kad kažem klasične, ne nužno klasične glazbe, nego na koncerte kao takve, bio to pop, rock ili bilo koji žanr muzike, gdje imate stage sa izvođačima na njima, pjesmama i publikom koja reagira na pjesme, na rifove, na melodije itd. Ovdje je to više neki senzualni, senzitivni doživljaj na koji ljudi možda nisu navikli na isti način pa ne znaju točno kako se ponašati u toj situaciji i kako reagirati. Ali u svakom slučaju, kao izvođaču, je reakcija publike isto toliko utječe na glazbu kao i sami izvođači. Ako publika reagira, to mijenja naš unutarnji organizam i reakciju i pojedinačnu i kolektivnu, što je možda manje slučaj na klasičnim koncertima. Pa mislim da je publika kod nas jako sve osvješćenija i sve zainteresiranija za raznu, ne samo improviziranu glazbu, nego raznu umjetničku glazbu, ako ćemo to tako nazvati. I to je, i rekao bih da je to specifično zahvaljujući određenim akterima na sceni, ne samo glazbenicima, apsolutno glazbenicima, ali i ljudima, prostorima poput KCM-a i poput vinila koje je prije radio. Znači u centru Zagreba, u malim klubovima gdje se događaju konstantno eksperimentalni glazbeni momenti i naravno prostori poput seta i močvare koji su onda, ajmo reći, neki i vintage-a koji su nekakav viši nivo i dalje klubske scene, znači ne možda te nekakve, pod navodicima, kulturne scene, koji su zapravo privukli publiku koja je shvatila da improvizirana glazba nije nešto za nekakvu specifičnu klasu ljudi, što ja mislim da je bio dosta veliki, ne samo improvizirana glazba, umjetnička glazba, da je bio nekako rezerviran za specifičnu klasu ljudi, da to nije zabavno, da ne znam šta. Evo, pa, na zadnjem koncertu je bila publika naših ansambla. Znači ljudi, s jedne strane smo mi doveli, ili bar mi se to tako činilo, smo doveli jako puno ljudi koji nisu ni upoznati sa umjetnošću Ede Murtića, znači koji su upoznati sa tom improviziranom glazbenom scenom, koji uživaju tome, koji nekako žive to i sve više tih ljudi. Zato što mislim da nije ta glazba više, ili barem se ne djeluje kao nešto što je rezervirano za nekoga, nego je za sve.
postoji sada i namjera da se ovo i snimi u studiju, također uživo, ali bez publike. Pa moramo prvo znati jednu stvar. Ovdje večeras ima promatrača i publike, nešto ljudi koji će ovdje biti. Nije isto, čovjek se, prvo moraš preći prepreku tih treće osobe, tih ljudi koji to gledaju. Ako to uspiješ preći i opustiti se bez obzira na broj ljudi svega, onda ne samo, onda si spreman da imaš dobru izvedbu. Ali da biš imao improvizaciju, da biš imao nešto što ćeš sad izvest najbolje, nego i kako bi rekao, onda je u tom slučaju se mora poklopiti jako puno toga. Da imam zacrtane točke unutar ove glazbe večeras, ja bih znao reći hoće li ova, da li znam točno, da li se mogu dati bolje ili lošije. Ali s obzirom da nemam zacrtane točke, ono što će se večeras dobiti, to je ujedno i najgore i najbolje što se moglo desiti u ovoj kompoziciji. Tako da, to što će se večeras desiti je točno to što će se večeras desiti. Sutra bi već vjerojatno bilo sasvim drugačije. Meni je to osobno i najveći izazov. Ono što mi je bilo jako drago, to je da je Mak poslao svima jedan mail, ne preopširan, ali ne niti štur, u kojem je objasnio da je on u ateljevu svog dede proveo puno vremena i da je znao da to bi čovjek bio vrlo otvoren, komunikativan, u svakom slučaju ne elitistički tip čovjeka, da je uz njegovu dedu sad krenula jedna elitizacija koja njemu nije draga i mu se čini da ide protiv onog što je u karakteru i tih dijela i tog čovjeka. I ono što Mak radi u muzici, makar to sad kako je nekako i on krenuo puno raditi pa mora sve više pisati, a manje, ne znam, biti animator nekog spontanog muzičkog događaja, mislim da to ima puno veze s tim što njegov deda radi u slikarstvu. Da. Pa ja bih rekao da sam iznenađen koliko smo uspjeli u stvari. Cijela ideja je bila ta da se jednostavno stvori jedan ambijent, jedno veselje među publikom koje prelazi između slikarstva i muzike. I mislim da smo zbilje uspjeli, da su svi nekako bili sretni, da se to osjećalo u svakom ovoga komentaru koji dolazi. Ja ne govorim to što sam ja dobio komentare, ali čujem od ljudi okolo koji su komentari se zbivali. Mislim da smo baš veseli što se to desilo i uspjelo na taj način. A mislim da je jako bitno isto da je gospodin Tomislav Kličko u tome jednako uživao, da je to njemu isto bio takav projekat koji kaže da jednostavno rijetko kad se mu se desilo na jedan takav jednostavan, elegantni način, jedan projekat koji zbilja puno pokazuje i pokazuje taj prostor, ali u stvari to kako je oba u stvari živi za ljude i umjetnost. Ja volim baviti tim ceremonijama, mene to strašno interesira općenito u svakoj glazbi, gdje glazba zapravo i potječe iskonski iz nekakvih ceremonija, što god mi radimo od toga i koliko god je to interesantno nekako matematički, uvijek je taj spiritualni moment, iskonski moment nekako i krajnji. Ne? A ono što je glazba bez svega ostaje samo ritam. I to je, odnosno ono što je osnova svoj glazbi je ritam. Na samom kraju ostaje posveta djedu kao jedna spora tonalna tema, jedna elegija i ona nestaje i ostaju samo perkusije koje nekako tjeraju duhove naše, nekakav naš spiritualni svijet u nekakvo zajedništvo gdje se sjećamo. Sviram ono što je slikao, a ne slušao. Valjda ste nadamno.